Бог, Кристина. Можем просто локацию. Джейлан. Кристина. Джейлан. Рес. Радионице. Иде. Снимаки играни. Фил? Idemo, idemo. Gdje nam je druga predstavka? Evo me. E, hvala vam. Idemo unutra patike. Doći. Ne. Čekaj, čekaj. Većinu teksta i sada ga samo malo još poliramo, uređujemo, ukrašavamo, tako da bavimo se jel montažom zapravo. Za radio dramu smo ove godine izabrali tekst Isaaca Asimova, koji je zapravo započeo cijeli taj sci-fi, jel science fiction žanr. Najbitniji korak u procesu nama i ovdje je zapravo dramatizacija književnog teksta, jel? Tako da je to sad jedan dosta ovako kompliciran mali proces u kojem prebacuješ nešto što se može zamisliti, što je vizualno, prebacujete samo u prostor zvuka. Sjećam se kao da sam ja sad tu, kako bih rekla, polaznik koji radi polazničke stvari, nego kao cijeli taj projekt zapravo radimo zajedno. I ja i Hrvoje i Mihaela smo ovako malo geekovi i volimo SF, fantasy i takve stvari, tako da je nama bilo jako prirodno ići u tom smjeru. Radionicu i radio igre svakako bih preporučila svakome ko voli malo filozofirati, malo umovati, baviti se možda nekakvim drugim izražajnim sredstvima od onih koji su klasično prisutni u filmu. Današnja tema radionice je u stvari kao ulična umjetnost. Imamo dvije radionice. Jedna je radionica izrade naljepnica, to je stikera, ovako ručno, a druga je oslikavanje zida u vidu murala tu na stepenicama škole. Sad smo već zapravo više manje pri kraju sa tim naljepnicama, gdje smo od samoljepljivih folija izazivali jedne oblike i lijepili ih na bijelu podlogu, te smo onda iz nje izrazivali slova. A na drugom dijelu radionice ćemo raditi jedan natpis koji možete naknadno vidjeti kada bude gotov. Jedan na radionici analogne fotografije sam fotografirala sa analognim fotoaparatom. Onda sam učila skupa sa drugom polaznicom kako se razvija film, koje sve kemikalije treba pripremiti, zapravo i cijeli proces razvijanja filma. We'll be right back.
Pa evo, danas smo cijeli dan zapravo u šumi na Savi na radionici, tu snimamo i poslove dijelimo. Recimo da je Mirso najviše zadužen oko neke rasvjete i tehnike, ja sam možda najviše oko neke produkcije, a recimo da je Antea oko kamere. Pa svi radimo manje više svašta, ja sam uglavnom kamerman i scenograf. Spot se radi o vajbanju. Odabrali smo pjesmu Vajbaj sa mnom od Brain Holidaysa. Naime, naša Magda Mas, voditeljica radionice glazbene produkcije, svira i pjeva u istoimenom bendu. Došli smo na ideju da sukobimo nekako tu nekakvu gradsku vrevu i možda nekakav život koji, kakav su ljudi živjeli prije 1000 godina, odnosno to naše pleme. Djevojka iz Brčkog koju glumi Matea dolazi preko mosta kod nas u Gunju i tu je pleme koje, u koje one zapravo upoznaje i kasnije postaje dio istoga. Za kostime smo morali biti dosta kreativni, zato što nismo imali puno vremena, nismo imali nekakve velike produkcijske mogućnosti. Kako smo došli ljudi na ideju za kostime? Imali ništa drugo. Tražila sam vreće po Županji, ne znam. Na kraju sam našla u trgovini kraj pekare. Sinoć nam je bilo završno snimanje na kojem smo morali dovesti ne samo naše polaznike naše radionice, već smo doveli polaznike raznih drugih radionica i voditelje kako bi uspjeli snimiti veliku scenu oko vatre gdje zapravo pleše cijelo pleme. Odabrala sam radionicu glazbenog spota zato što mi je to bilo privuklo me i mislim da ću dosta toga naučiti iz toga i jesam. Zašto sam odabrala radionicu kao voditelj? A odabrala sam radionicu jer sam luda, jer mi nije bilo dosta organizacija pa sam rekla ajde idemo i radionicu.